Srdačan pozdrav i hvala vam što pratite kanal Melos produkcije. Moja današnja sagovornica je Milica Mijailović, defektolog logoped Milice, dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Zadovoljstvo mi je da govorimo o značajnim temama kod vas. Prije nego što počnemo da razgovaramo i sama si rekla o nekim veoma značajnim temama, ono što bih negdje voljela da naglasim i odnosi se i na ovaj naš večerašnji ovaj razgovor, ali i na neke koje smo već snimili i neke koje ćemo tek da, da, ovaj, da snimamo, jeste da ovo nije priča o tome ko je bolji ili gori roditelj, kako se ponašaju majke, premajke, nemajke, kako se pojavljuju tako neke neke ovaj titule, nije ni priča o tome koje za neke tradicionalne varijante vaspitavanja, ako bira neke modernije metode, tako da kažem, jer mislim da smo kao društvo i više nego opterećeni različitim podjelama i svakako vam ne trebaju nam nove. Ovo je priča o, o, o djeci i o njihovom razvoju, o njihovim potrebama, o njihovim navikama iz ugla struke i ono što je bi trebalo da bude najbolje za njih Tako da, Milice, hvala ti još jednom što si, što si ovaj, uh, sa nama Računam negdje da... Svaki roditelj ima najbolju namjeru i da želi najbolje za svoje dijete, naravno uz pravo da, da, da ga vaspitava kako misli da, da treba. Mi smo tu da razgovaramo o nekim pojavama, da pokušamo da ih objasnimo, da ih razumijemo pa samim tim nekako i da valjda preventivno djelujemo na, na neke stvari. E, voljela bih za početak da da mi kažeš da li je i koliko istine u stvari ima u onim nekim frazama da li su savjeti ili sugestije, ma pusti progovorit će dijete kad mu dođe ili uh, ono kad kažu aj otac ili džed, tetka već neko je kasno progovorio pa mora da je dijete povuklo na, na njega ili varijanta uh, neko, ranije dijete, neko dijete ranije prohoda, drugo ranije progovori, nemoj da brineš, sve će biti u redu, prosto jesu li to neke korisne smjernice ili nešto što apsolutno treba ono zabraniti Pitanje je jako važno, posebno u dijelu, gdje roditelji često kasno dovode djecu upravo iz razloga što negdje slušaju upravo takve smjernice, preporuke, dalikom šiluka, familije, porodice, čak i ljekara često, riječ struke. To je prosto priča koja je važila nekada, za neko davno vrijeme. Učeno je da je u redu da djeca ne govore do treće godine života. Ono što bih ja rekla da je ta informacija i savjeti tog tipa su ne idu na koris djeci. Šta više štetni su za djecu, s obzirom da je treća godina godina kada vi već podrazumijevamo da je to dijete potpuno sa jasnim, sa velikom komunikacijom, komunikativnom namjerom, bogatim fondom riječi znači trogodišnjaci u veliko govore eto da, tako. Da. Ovaj, a mi sad očekujemo i čekamo savjete da se desi treći rođendan da dijete uopšte progovori znači mm -hmm. savjet svakako pogrešan ovaj, ako najđe roditelj na savjete tog tipa i u današnje vrijeme, a dešava se i danas su aktuelni, misla sam ne gdje su ostali u prošlosti ne, ovaj, kad, sam, kad sam ja završavala fakultet prije deset godina i stažirala imala tu sreću da stažiram u beogradu u jednoj jako eminentnoj ustanovi radila sam mnogo stručnih lica različitih profila meni se tada činilo ovaj, da to, to je priča ostala tada neka i eto čini mi se podigla se svijest valjda on neće sada i deset godina nakon, nakon tog mog stažiranja da se aktualizuje ponovo nešto što je to bilo tada nije se mnogo promijenilo, savjeti su i sada slični. Ono što bih ja apelovala na roditelje jeste zaista da postoje slučajevi, ne razvoj pratiti kao jedan linearan, prosto ne ide sinhronizovano sve. Negdje motorički razvoj, prvo moramo biti svjesni da govorno jezički razvoj, progovaranje, komunikaciju ne možemo gledati izolovano. To je prosto samo jedan segment cjelokupnog psihomotornog sprega, jer mi dijete i porodicu, prosto dijete prvenstveno gledamo kao kao cijelinu, cijelinu sa svim oh, da, njenim jesu. jeste apsolutno i u smislu i govorno jezički i dru, kao društveno biće, socijalno biće, biće koje pripada ovaj kao jedinku, koje pripada porodici društvu, tako da je prvo zabluda i pogrešno je odvojiti govorno jezički dio od opšto psihomotornog razvoja. Roditelji su negdje malo skloni, eto logoped je neko ko se bavi govorom i jezikom i prvi simptom, eto dijete ne govori, tu je logoped. Pa često dođemo ovaj, do situacije upravo tog kasnog javljanja, kada najčešće, ja svima kažem, negdje dijete pedijatri gledaju jako često do treće godine života, čak i u prvoj godini, kroz savjetovališta za bebe, dok čekaju vakcinaciju i ostalo, znači to su jako važna, važna stručna lica koja bi trebalo senzibilisan pedijatar da prepozna vrlo rano odstupanje u razvoju, pa da upravo od te figure krene savjet da se proprati od samog starta, mislim na motorički razvoj prvenstveno, jer uslov za zdrav psihomotorni razvoj, razvoj djeteta je svakako biološki, pod broj jedan biološka datost, genetika, nakon toga ovaj sredinski faktor i sve ono čemu smo izloženi s polja. Tako da mislim da ova priča negdje ima smisla, eto prvo u dijelu da se edukuju zdravstveni radnici, prvenstveno ljudi koji se bave dječjim razvojem, da dijele prave savjete i uvremenjene savjete roditeljima već u periodu bepstva. Da. Či nije u redu da trogodišnjaci ne govore i da se djeca sa tri godine dovode logopedu, jer mi ako ovaj, podrazumijevamo i taj motorički razvoj koji treba da bude adekvatan, ipak ovaj ako dijete treba da prohoda negdje između 12. i 15. mjeseca fiziološki, u redu je da tada ne očekujemo možda taj rapidan skok i govorno jezičkog razvoja. Možda ako prohoda sa 12 mjeseci, u redu je da nekoliko mjeseci kasnije već kreću funkcionalne riječi ali ne možemo Net, pustiti. Ne, Ali ne svakako da potpuno, da. neće mm -hmm. ići potpuno ujednačeno, ali neće prosto ni biti takva Jasno. jedna razlika mm -hmm. između motornog Motorno. i, mm -hmm. i jezičkog razvoja. Da, negdje ovaj, računam da, da je svako dijete, tako da kažem, mali, odnosno veliki univerzum za, za sebe i da ne možemo baš da, da generalizujemo stvari, ali opet s druge strane pretpostavljam da postoje neka, neke, tako da kažem, norme ili standardi, pomenula si neke od njih kada dijete bi trebalo da, da progovori. Ali ne mislim samo na... To kad kreće razumijevanje izgovaranje nekih prvih riječi, nego i taj neki preverbalni um, period i prosto um, koje su to sve neke faze i kad kad negdje govorimo o, ti, o tom nekom tim, tom razvoju i tim, tom periodu kada bi trebalo da, da, da se razvijaju sve ovo što si, što si pomenula. Da, jako je korisno prvo poznavati negdje tok i razvojne faze urednog razvoja, nazovimo neurotipičnog djeteta, zdravog djeteta kako bismo mogli da prepoznamo šta je odstupanje potpuno je i logično kako bismo znali šta je problem i gdje je odstupanje ako da, ne znamo ovo, kada mu je jasno. vrijeme da se javi. Eto, prosto negdje zanemaren je ovaj dio kako govorno jezički razvoj. Dijelimo na dvije važne faze. Upravo roditelji najčešće misle na onu kada progovori. Kada krene mama, tata, sklapanje rečenica od godine do dvije i nekako mi se malo osvrnu, opet ovo govorim iz ovog dijela mog kliničkog rada, malo -hmm. mi se negdje osvrnu uopšte na onaj period bebstva, na tu takozvanu fazu. Pa mi često, evo s obzirom da sam ja u kliničkom radu i radim u zdravstvu, dugo bavim se negdje kliničkom logopedijom, ja pitam roditelje u toj anamnezi, bukvalno do tančina, jako važne stvari koji se odnose i na to kad je dijete prohodalo, da li je vaša beba kakva je bila beba, to je jako važno pitanje. Ne obraća se negdje pažnja da li je dijete imalo taj socijalni osmijeh na nivou, to ajde prvo da počnemo ovako da u početku odojče, kad dovedete novorođenče kući, mi imamo samo te neke, da kažemo, biološke, biološke radnje koje ono sprovodi. To je na nivou krika, refleksno oglašavanje, dijete koje treba da mu se namire primarne biološke potrebe, da je nahranjeno, da je sito, da je suvo. Eto, taj biološki moment. Već od drugog mjeseca, trećeg, četvrtog, mi polako vidimo kod naše bebe ako uspijemo da prepoznamo već tragove socijalnog. Či dijete koje sa četiri mjeseca reaguje na lice majke, prepoznaje je pa krene da guče, da brblja, pa se raduje majci iznad kreveca. Tu već ovaj osvješćen roditelj majka može da prepozna da tim gugutanjem beba u stvari njoj signalizira da je zadovoljna, da je srećna što je majka prisutna. Či računam to je taj socijalni osmijeh uperen prema, prema majci. Prije toga da ne zaboravi majka najčešće koja se brine o djetetu u tim prvim ovaj, mjesecima života nauči nekako da razlikuje onaj plač bebe. Pa često znamo, mi naravno, evo ja sam majka, pa mi je negdje bilo u početku teško da vidim da li beba plače zato što je, da li je ovo e, nezadovoljstvo, da li zato što je mokra ili zato što je nešto fali ili je to plač dozivanja. Beba traži društvo. Eto, taj moment, ovaj, nakon toga jako je važan period šesti, sedmi mjesec, bebe počinju da brbljaju, da udvajaju slo već tamo sedmi, osmi mjesec roditelji često poistovijete progovaranje sa udvajanjem slogova. Pa ja pitam roditelje u anamnezi da li ste čuli udvajanje baba, mama, tata kod djece. Nije progovaranje, ali je važno. Oglašavanje je. Dijete ovladava svojim govornim aparatom, pa onako krene tim glasanjem da primam i malo reakciju i okoline. E na to bi mama trebalo na to njegovog gaga da ponovi to isto visokim melodičnim glasom da obrati pažnju na bebu, negdje da bude, eto, responsivna na tu njegovu potrebu. To je, znači, to tepanje je negdje prije prvog rođendana također. Nakon toga, između 12. mjeseca oko prvog da. rođendana, očekujemo te prve, prvu funkcionalnu riječ. Ona se uvijek mora odnositi na biće koje je djetetu blisko uglavnom. I ono što je bitno, roditelji često ovaj prijavljuju mama, tata, baba, deda. I jeste tako i fiziološki negdje zato što djeca prvo igrajući sa govornim organima, pa krenu oni vokalja, gogu, nakon toga plozivi se usana, p, b, t, d, oni tu u vidokrugu imaju mamu, tatu, babu, dedu i kreće funkcionalno prema mami, mama. To je funkcionalno, ima značenje. Nakon toga, kod zdravog djeteta, tipičnog razvoja, sad se usložnjavaju te jezičke strukture. Već sa 18 mjeseci negdje po normama, opet kaže mora, ne smijemo ih uzeti strogo kruto. Mm -hmm. Da, ali je tu kao okvirno, okvirno di očekujemo prvu rečenicu. Ne mora ta rečenica i ne treba da bude duga. Od dvije, tri riječi, pet. Nekad može jedna riječ i gest da bude rečenica. U smislu mama pa ka nečemu to je mama daj riječ u službi rečenice. Već sa dvije godine kreću, kreće rečenični razvoj i to je takozvani sa dvije godine dijete govori. Govori u smislu razumije ga porodično okruženje u rečniku između 200 i 250 riječi ako govorimo u normama ovaj, i prosto negdje ovaj, mene često pitaju, iznenade se ljudi, prosto ovaj, kad sam sa mlađim sinom u parku ili u gradu bilo gdje, o pa on govori nešto prije drugog rođendana. Ja kažem pa da govori, reko dvogodišnjaci treba da govore. Eto to je nešto što ovaj što je apel roditeljima da ne nasjedaju na pogrešne savjete, dvogodišnjaci govore. Trogodišnjaci se služe na hiljadama je taj fond riječi koje oni koriste, bogati se rječnik, rečenica je duga, četvorogodišnjak recituje pjesmice od dvije strofe, izgovor vremenom naravno tolerišemo glasove, naročito one glasove gornje pozicije Č, Č, š, Ž, r, i ostale koje zahtijevaju malo veću preciznost govornih organa, ali su to djeca koja komuniciraju onako na nivou ovaj, da je ta jasna njihova da. govorna poruka i da ne kažem da mi od jednog predškolca ili prvaka očekujemo urednu mm -hmm. gramatiku, adekvatno zapamćivanje pamćenje, prosto ovaj jedan potpuno onako kako i sretnete dijete tipičnog razvoja pa porazgovarate s njim na bilo koju temu. Da, Eto da, to su neke da. okvirne norme kaže vam i ono što je bitno za norme negdje ovaj ne možemo mi djecu kalupiti. Nisu sva djeca ne progovaraju sva sa 12 mjeseci, ali ne možemo pustiti ni u nedogled da se ta sad ovaj i granica. Da, to sam htjela da pitam ako ako kažeš dvogodišnjaci uh, i govore i taj nek, od 200 do 250 riječi, ako već uh, postoje slučajevi kad Djeca u tom uzrastu ne, ne govore Ili prosto Onda zaista je neophodno Makar se meni kao, kao lajku čini Neophodno što prije uh, Konsultovati stručno, stručno Lice Zašto je teže I možda manje učinkovito Ako se tako da kažem na neki način Zakasni, ako se dođe Prosto da li postoje stvari posle Koje su nekako, ajde možda je malo grub izraz Ali nepopravljive pa eto ovaj, najviše, najviše da se osvrnem na ovaj dio zašto se kasno javljaju. Uglavnom se jave kasno zato što smatraju eto doći će samo od sebe. Onaj dio koji ste na početku pomenuli, zaista negdje u toj anamnezi pitamo mi da li je u porodici bilo slučajeva kasnijeg progovaranja ili nekih udruženih problema. Nije nama ta genetska komponenta negdje nebitna. Ali u suštini, opet vam kažem, taj dio kada mi pitamo po razvojnim normama kada se nešto javlja, mi ćemo dati još šest mjeseci rok, eto uslovno rečeno rok, da se funkcija javi od tog momenta kada je trebalo da se javi. Znači ako sa 12 mjeseci nema prvih riječi, trebalo bi sa 18 da ih bude. Ne možemo dopustiti da ih nema sa 24. Kasno je. Zato što sa 24 očekujemo rečenični razvoj, početak. Opet kažem, negdje roditelji sve se negdje uljuljkavaju, onako i kroz te savjete koje dobijaju, da je, da je rano, da će doći a zaborave negdje da kada dovedu trogodišnjaka ili čak starije dijete da se ne može u govornom, jezičko, u govornom jezičkom razvoju preskakati neke faze ako ih nije bilo mi se moramo tretmanom vratiti da poboljšamo te funkcije ili da ih dobijemo ponovo pa ako meni mahom u ordinaciju dolazi sve više djece koja sa tri godine apsolutno nemaju ni jednu riječ, koja ne razumiju naloge, koja su na nivou nekog svog izmišljenog govora često ovaj, i onda je tu ja kažem roditelju zaista onako da je tu preskočen jedan jako važan kritičan period. Mi to dijete tretmanom treba da vratimo u period vokalizovanja prvog, oglašavanja, gukanja, brbljanja, progovaranja. To je sve u, u stvari ona, ona faza. Ona faza preskočenja. Da, preskočenje, bepstva, bepstva, bepstva. I uh -huh. onda kad ih pitamo, negdje zanemaren mi je period bepstva jako. Oni često roditelji ne smatraju da je negdje i važno sad je li gukao, brbljao, koliko se oglašavao. Najčešće dobijamo odgovore. Pa dobro, bio je dobra beba pa jeste ali onako ne obraćaju dovoljno pažnje neko je gukalo neko je oglašavalo ali ne pridaje se mnogo važnosti da da važnost se pridaje tek onda kad se očekuje govorenje a govorenje izostane naročito s polaskom u vrtić kad nema komunikacije a crveni alarm se svakako pali nakon treće godine jer tada i sami roditelji shvate da je u stvari ovaj, dosta su se kasno javili, a što se tiče posljedica, one zaista mogu, mogu da ostave zakasnili govorno jezički razvoj, neuvremenjeno javljanje na tretman logopedu, kasnije može da dovede do problema u školi, u smislu nesavladavanja školskih vještina, teškoće sa opismenjavanjem. Mi danas imamo masovno djecu koja izlaze od učiteljice iz četvrtog razreda neopismenjena. Ne možemo reći da je možda to pedagoški propust prosvetnog radnika, već da je dijete možda došlo iz razvojnog perioda sa repovima, kasnog progovaranja, kako volimo da kažemo. I onda pa ta jezdički... te, te, jel tako te, jezički sistem kao da, nije na da, ograđen, nije dovršen tretman, nije na vrijeme započetnije i dijete je ušlo u školu, u obrazovni proces, recimo sa 12-13 glasova koje adekvatno ne izgovara. Ono treba sutra da ovlada glasovima svog jezika. Treba da račlanjuje, da sintetiše, da se opismeni dijete koje recimo gramatično mi imamo, djecu koja apsolutno u govoru neko okrenjen jezik nema priloga, predloga, veznika. Znate, dođete u školski sistem među 30-oro djece koji stavlja izazove pred dijete, ono nije doraslo tome. Da, ne može da, da... Te su posljedice i uvijek kažem roditeljima, možda se vama to sad ne Čini djeca koja šuškaju, ne govore pravilno, pa ide popravit će kako raste. Da, ali ulazi u školu. Škola stavlja predđake potpuno druge izasebe. mislim da može to da se, da se kasnije i negativno manifestuje i na samopouzdanje i na razvoj djeteta ako se suočava sa, sa toliko, u stvari sa nekim, sa nekim izazovima sa kojima se ne suočavaju vršnjaci, onda njemu sve biva teže i onda čini mi se nekako da, da nosi jedan znatno veći teret od druge djece I onda može da ga da pritiske jako jeste djeca, djeca imaju problem sa vršnjačkim odnosima Često budu surovi u današnje vrijeme vršnjaci Pa otprilike ako god je po nečemu različit na žalost Ili ovaj tepa ili ne izgovara Ili često su djeca koja mucaju, imaju poremeća i tečnosti govora Znate ne budu vrlo rijetko oni budu na To nerijetko budu žrtva zadirkivanja ponižavanja u školi, mi smo svjedoci pojačanog vršnjačkog da, nasilja. Ova naša populacija, djeca koja su konkretno u logopetskim ordinacijama pacijenti, često budu ovaj, kasnije u školskoj dobi, ukoliko se sve ne istretira, budu potencijalne i žrtve nasilja i cyber nasilja upravo Upravo zbog nečega što do kraja nije istretirano i upadaju u oči. Naprosto tako. Mm -hmm da a koliko negdje na, na ovaj na sve ovo o čemu smo govorili posebno na, na razvoj uh, govora utiče i i način ishrane i to to žvakanje da li se nekad djeci samo pasira neka hrana ili je bolje dati u nekom momentu da nešto žvaće ili kao koricu hleba ili nešto prosto koliko je to povezano sa, sa, sa razvojem govornog aparata kakve veze generalno ishrane i i ovaj Veza je značajna, Kačne. veza je jako značajna, naročito u dijelu izgovaranja glasova kod djece. Mi smo svjedoci, evo, posljednje istraživanje, neko govori da preko 60% mališana predškolskog uzrasta ima problem sa izgovorom jednog do deset glasova našeg jezika. To je zaista problem. E, negdje možemo vezu tražiti u onom najranijem periodu ja negdje svjedočim iz svog iskustva da se djeci jako produženo daje pasirana hrana prosto negdje ovaj, mi očekujemo ta oralno-motorička muskulatura zubi, jezik, vilica da je zrela i ona ima neke svoje etape i razvojne faze prosto i tog hranjenja ako očekujemo eh, novorođenče se u svakom slučaju tek da, rođeno naravno, dijete, tome, hrani majčinim uh -huh. lijekom kasnije da, koristi vlašnjico ali kasnije u jednom momentu mi već očekujemo sa godinom dana da dijete jede hranu čvršće koegzistencije egzistencije i to je jako bitno da mišići žvakatori rade. Danas se susrećem sa djecom koje se pasira hrana bukvalno preko treće godine to budu nemoćni roditelji koji najčešće izvještavaju što mi je jedini način da nešto, da nešto pojede, da unese hranljivo, da znam da je sito. Eto, došlo i do toga, kaže, pa bolje i pasirano nego nikako. Eto, to, o tome mi najčešće roditelji izvještavaju i mi tu dajemo jako važne savjete. To je bitan domen Logopedskog rada, da je bitno smislu? malo po Kako? malo. U, u savjeti, Ka, šta, savjeti šta im idu, Savjeti idu prvenstveno da se sve cucle, flašice, bilo kakva po Magala koja zatvara usnu duplju djeteta od godine pa nadalje, izbacuju iz upotrebe. Sli meni je nezamislivo, a vrlo često u praksi, da trogodišnjaci dolaze sa flašicama za bebe, sa cuclama ustima, takvi ulaze u pelenama. To su sve stvari koje ukazuju na nezreli, nezreli sklop djetetove ličnosti i onda negdje prvenstveno kažemo da se cucli izbacuju jer prekomjerno korištenje flašica duda cuclica dovodi govorne organe u pasivan položaj što znači kad bi dijete sada uzelo hranu pa bi je malo da kažemo samo je proguta tu pasiranu ona ode preko vrha jezika dijete proguta i to je to. Nema onog dijela kad dobije dijete čvršću hranu, pa je prebaci iz jednog zaloga, iz jednog obraza u drugi, pa žvaće, pa negdje mišići, žvakatori oječavaju i ovako imamo mnogo veliki broj djece koja, koja jedu da. pasirano i produženo, pasiranu hranu, kojoj nepce negdje govorni organ ode toliko visoko da jezik ne može da napravi kontakt s tim nepcem i onda imate onu djecu koja grupu glasova ne mogu anatomski da izgovore, zato što su ih u takav položaj doveli, doveli takvi neadekvatan način ishrane, pasivan položaj jezika usana i svega i onda obično roditelji negdje i ne znaju pa se iznenade kao je li moguće da mm -hmm. da je upravo to da, napravilo da problem da. da napravi problem ali može mm -hmm. tako da prvi osnovni savjet nakon prvog rođendana uvodi se čaša jako je važno da dijete pije iz svoje čaše ne prekomjerno iz flašice i da se uvodi čvrsta hrana ja negdje roditeljima kažem nisu naše bake znale nekad ovaj, toliko o i mišićima žvakatorima pa, smo, da, da. pa su nam dale komad hleba Pa smo učili da grizemo Da žvaćemo mm, da, da Jako da je bitno mm -hmm. Uska je povezanost sa artikulacijom glasova Tako da ali negdje roditelji su tu spremni Da poslušaju Jasno. jako brzo ipak nisu djeca ta koja na to mogu da utiču. Da, mi, da upravo, mi smo ti... upravo sam, negdje smo i ranije kad smo ovaj, pominjali tako te neke ovaj, situacije prosto uvijek isticali važnost uloge roditelja kao nekog ko usmjerava, kao nekog ko, ko negdje kontroliše neke situacije i prosto nekako vodi računa da, da da se napravi neki neki prosto balans. I kad već pominjemo ovaj balans htjela sam da te pitam šta će uh, bebi od pola, uh, pola godine ili godinu uh, šta će u ovaj, rukama mobilni telefon bilo da glođe ili da se igra ovaj, nije da nema ljepših igračaka prosto koliko je to u stvari opasno jako je opasno. Bebi, prosto negdje, ja sam bi navela primjer da mi negdje logopedska asocijacija, pedijatri, apsolutno svi mi koji se bavimo razvojem djece smatramo potpuno štetnim upotrebu i davanje djeci bilo kakvih ekrana u prve tri godine života. Dvije obavezno, a tri preporučeno ono što vidimo je zaista zabrinjavajuće. To su ovaj, svjedoci smo beba u kolicima, hvala Bogu živimo na moru, pa ovoliko šetalište negdje mene zateknu prizori beba od nekoliko mjeseci kojoj je ekran postavljen direktno ispred kolica i tako dok šetaju. Ovaj, oni gledaju, gledaju ekrane, sadržaje neprimjerene djeci, djeca se hrane uz ekran, mislim kupanje, prepovijanje, sve se radi uz ekran u većini slučajeva danas, jako. Da, onda slijedi negdje, kažem opet, neka rečenica koja, ako uzmem ekran ili telefon, plakaćem. Pa u redu je da beba plače. potpuno je u redu. U redu i mi veliki osujete nas u namjeri. Prosto i u redu je da smo ljuti, da se durimo i to će proći. To je tako. Djeca ne znaju, djeci treba zdrava granica i roditelj koji, koji prosto vodi porodicu. I nemoguće je negdje da mi dozvolimo i da kažemo sad je dijete to koje upravlja. Moderno doba je negdje malo donijelo, pobrkalo lončiće u tom dijelu, pa ovaj, vidimo sve više što nam je dostupnija literatura, što možemo više pročitati o roditeljstvu, što više čini mi se znamo, imamo prilika da znamo, to smo zbunjeni kao roditelji. Eto, to me negdje plaši jer ja vidim jako veliki broj ovakvih roditelja koji pribjegavaju tehnologiji, a još mi je više poražavajući moment gdje su oni nemoćni nad bebom od pet ili šest mjeseci pa govore da prosto ne bi jelo, ne bi se okupalo da mu ne mogu ništa bez telefona jer roditelj je taj koji to kontroliše. Neka plače i u redu je da plače. Ja ne mislim podizali su i nas roditelji u ono vrijeme, možda ne digitalno ovoliko, ali ništa živu riječ majčin zagrlja i nešto što majka uzme u naručje pa ljulja pa onako uspavanka pa lijep govor, ne može dijete da umiri. Da. Mislim, poražavajuće je da smo došli do nivoa da da bebu od dva ili tri mjeseca treba da smiru ekrana da to ne može da učini roditelj koji mu je život dao. da eto to su onako da, da. strašne stvari sve je ranije telefonu u rukama djece. zanima kako, kako mislim kako počinje računam da nijedan roditelj neće staviti taj ekran ispred svog djeteta u, u želji da mu nanese neko uh, zlo tako da kažem računam da više stavlja da bi ga zabavilo ili tako nešto. Ali u principu stvara se totalno drugačiji, drugačiji e, rezultat u stvari biva. Voljela bih negdje da da pričamo o tome šta u stvari se dešava sa, sa, sa dječjim um, mozgovima i njihovim bićima i na koji način oni postaju nekako odsječeni od stvarnog svijeta i načina koji utječe i na govor ali i na koncentraciju na komunikaciju na mnogo do toga Prosto ako zaista djetetu od nekoliko mjeseci posadite taj ekran i, i ispred njega šta ono na neki način proživljava, u principu njemu uopšte nije zabavno što je, što je negdje, Znate, to je privitano. Kako ja mislim da to krene prosto iz nekog razloga kako vidim roditelje oko sebe, kako ih posmatram, što iz prakse, što na kraju iz, ova, iz okruženja, iz komšiluka, uopšte ovako u, u dodiru sa ljudima, sve to krene nekako prosto linijom manjeg otpora, u početku lakše je, tako je lakše, ako se roditeljstvo nije lako i prosto ne treba se zavaravati onog trenutka kad postanemo odgovorni za nečiji život, odgovornost je vječna i nije lako i ne može da bude lako u roditeljstvu sve što nam se čini da će ići lakše bude na kraju pogrešeno da, da, da. tako da ako je to u stvari na početku krene iz neke zabave ili iz toga pa šta će da mu fali, evo koristi i komšinica, koriste i sestrina djeca, koriste svi, da. pa šta niko ne ide na štetu, ne daj Bože direktno ovaj, da ošteti svoje dijete, ali krenu mnogi iz neznanja

mi opet govorimo o različitim profilima porodica različit nivo edukacije obrazovanja roditelja ne možemo različite sredine postoje ono što je interesantno recimo djeca iz seoskih iz ruralnih sredina mnogo manje su izložena ekranima mnogo više imaju tog živog iskustva u smislu prirodnog okruženja nego djeca iz gradskih područja tako da negdje ovaj, ono što je jako važno krene se iz neznanja krene se često iz še je prosto roditelji moderno doba nosi to da da bi se ljudi često nekad bavili nečim, Ponesta im vremena za sebe, da, da, veliki da utrošak energije, dijete često plače, traži njegu, traži pažnju. U nekom momentu roditelj je premoren, fali mu vrijeme za sebe. Kupi vrijeme za sebe u neku ruku što opet nije za osuđivanje ljudski je, ali negdje potraje i prerano je. I štetno. E onda ako se to da toliko rano, sa tri mjeseca ili četiri, ja, sam, ja imam iskustvo iz prakse gdje je dijete dobilo za šest mjeseci tablet, koje nije, osim kad je spavalo, stalno je bilo upaljeno. I ne treba naslušujete da je to dijete koje je postalo naš pacijent nakon godinu ili dvije. Šta bih vam rekla, mozak dovodi, prvo dijete je izloženo samo jednosmjernoj komunikaciji, ekranu, ogromnim stimulusima, svjetlima, muzici koje nisu apsolutno primjerene mozgu u razvoju. Čak štete jako, zato što se u mozgu, ja to svim roditeljima pokušavam slikovito da objasnim, u prve tri godine života, hiljadu dana života, u mozgu se dešava bum. Prave se ogromne veze, neuroni, sinapse, sva što se stvara i to iskustvo koje mi pružimo djeci u tom periodu, bukvalno može da promijeni strukturu mozga samu znači negdje imamo genetski, genetsku dato svi mi nosimo različit genetski materijal ali zamislite ako imamo možda neku i genetski lošu podlogu pa se dijete rodi sa nekim mogućim rizikom za nastanak nečeg pa mu na to dodate ekrani telefone vi ste negdje s dijete, pospješuje se da dijete prosto uđe u još dublji problem, a nekad svjedok, svjedok sam također da od potpuno zdrave djece, urednog razvoja koja bi se razvijala potpuno adekvatno, pravimo djecu koja se dvije ili tri godine liče na djecu iz autističnog spektra poremećaja, što je strašno. Znači, zaista što se telefon tu je povezanost jasna što se ekran telefon tablet ranije uključi u život bebe malog djeteta to su posljedice dugoročnije i teže u smislu stvara se zavisnost vrlo brzo i ne bude to period ajde malo ću pa će proći pa ćemo ukinuti mm -hmm. nego onda ide onaj moment hranjenje uz telefon i sve druge aktivnosti a to aktivnosti. ono više kad ništa, kad nijedna radnja ne može da bude obavljena ako nije ako ovaj nije tu. E i mi e zaista pravimo kod djete, prosto blokiramo kod sobstvene djece razvoj kreativnosti, mišljenja mi nismo negdje svjesni koliko roditelji koji možda eto i nemaju saznanja pa će im se ovim putem otvoriti negdje putevi da saznaju da, da ne rade to više da prosto ugase da ne može tehnologija i vještačka inteligencija da zamijeni prisustvo ono što je strašno da se telefoni daju dugo djeci u kontinuitetu skoro sam imala podatak u svojoj ordinaciji da mi je majka izvijestila da dvogodišnje dijete provede između 7 i 8 sati pred ekranom cijelo radno vrijeme sam, morali <laughs> samo se prekinut kad u, takvu, u toj komunikaciji kad ti dobiješ takvu informaciju Jer mislim ne tražim sad detalje i sve ostalo ali da li uh, majka ili već roditelj kad izgovaraju takvu stvar jer ti uočavaš da oni to saopštavaju kod neku običnu informaciju kao da je to sasvim sad nekako normalno ili su negdje svjesni da to nije u redu a da moraju nešto da mijenjaju prosto 7-8 sati mislim to je radno vrijeme ono mislim neko je... Sijelo, moja prva reakcija je bila u tom slučaju to kažem negdje to je 7-8 sati ispred ekrana držati dvogodišnjaka to je trajalo i trajalo sigurno duži period je svojevrsno zanemarivanje djeteta to bih tako nazvala ništa drugo i moja je prvo bila onako prva ljudska reakcija izvinite, gdje ste vi za sve to vrijeme? Šta se dešava sa starateljima, roditeljima koji se o djetetu brinu? kako koji roditelj reaguje nema tu nekog pravila mi imamo roditelje koji onako dosta postiđeno izvještavaju da je greška što su to tako činili, naročito malo kad se uvežu sa drugim roditeljima koji imaju slične probleme pa onda ovaj shvate da su i ta djeca ekranizovana pa malo čitaju malo guglaju pa se onda informišu otprilike bude im jasno ipak je sa srećom veća ovaj veći broj ovih roditelja koji zaista shvataju to kao grešku da, da. i trude se posle da isprave a imala sam zaista slučajeve i potpune neosviještenosti gdje onako budem ljudski razočarana i bude mi žao djeteta koje je tu gdje se ne vidi ništa sporno u takvoj jednoj informaciji Čak ovaj, znala sam, znali su da me pitaju, pa kaže kako tako, imaju li vaša djeca telefone, imate li vi djecu kad sve ovo pričate. Mm -hmm. Bude onako da sad ova žena ne priča nešto iz tih knjiga, iz teorije, kako nešto ona živi, ono i živi, li ona, na, živi li ona ove naše <laughs> da, probleme. Da, da, da. I, ovaj, onda malo čini mi se da roditelji tu drugačije reaguju kad ja i tu ličnu perspektivu negdje unesem pa kažem da sam i sama roditelj i da do, na dnevnom nivou ima hiljadu izazova nekih ja proživljavam sa tom tehnologijom ovaj, ali svima kažem eto moj mlađi sin je trogodišnjak je li izložen ekranima nije prosto on ne zna za ekran dok mu ga mi ne damo i to je suština tako da ovaj zaista pravi se, pravi se negdje ekranizam bolest mm -hmm. današnjice kako bismo ga da, nazvali mijenja način razmišljanja mijenja apsolutno mozak jer toliko podražaja mozgu u razvoju pravi strašan problem u smislu da je sve drugo što mu vi nudite u realnosti posle dosadno. Fenomen dosade danas kod većine djece. I znate, odjednom kad je on pet sati na telefonu, nikoga ništa ne pita, on je jednosmjeran, je tu mu se sve nešto sviđa, ti efekti koji su pravljeni ciljano da kod djece izazivaju zavisnost, onda ga vi povedete u park, u šetnju, pored mora, krenete da popravljate to što ste pokvarili <laughs> I odjednom nailazite na otpor. Pa su djeca u krizi. U krizi su i mali, a još u većoj krizi su školarci. Onda nailazimo na one situacije gdje djeca bukvalno pokazuju opasne opasne simptome zavisnosti u smislu Čest doživlja i da zvoni telefon, da im stižu nekakve notifikacije, telefona nema u sobi ona je anksioznost doživljaj stresa, pa čekanje uzrast, vikenda, govoriš. Koji sad govori već o školarcima, da. Mm -hmm. osnovno školski Osnov. mm -hmm. uzrast, naročito evo što sam ja imala svoje iskustvo kako je ljetni raspust i potraj svi smo negdje ljeti opušteni da, po pitanju da, tih da. uređaja mm -hmm. i pravila mislim da svaka porodica mora ipak da ima određen nekakav mm -hmm nekakav sistem vrijednosti i dogovor koji bi se unaprijed tako po postavio. Da. Meni se desilo da, ovaj, da sam ja dozvolila svom djetetu da se igraju te igrice tokom ljeta, pa je sad krenuo u školu i sad sama živim, ne na period kad je to bunt. Zašto sad ne može? Pa kako ne može? Kako toliko? Kako samo vikendom? Što uopšte nije bila neka pretjerana izloženost. Bilo je ljeto, sedmogodišnjak. Mm -hmm. Eto, to su stvari koje su negdje jako bitno da se osvijestimo ne da. trebaju ekrani ni malima jednogodišnjacima da. nikako dvogodišnjacima također u prve tri godine života nikom da. ja sam htjela ono da te pitam šta će tjete, ono do godine telefon pa onda šta će se dvije godine šta će se tri šta će se četiri bukvalno tamo do ovaj do polaska u školu pa i kasnije jer prosto negdje mislim svjesni smo da živimo u nekom vremenu gdje ti telefoni jesu svuda oko djece jesu ekrani gledaju svoje drugare ili stariji obraćaju i sestre gledaju svoje roditelje Koga god da vide, vidjet će sa, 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 ovaj, sa mobilnim telefonom, ili će biti neki ekrani na koncu, neka se kaže: pa i mi smo gledali je li, crtane i, i igrali neke igrice i sve. Mislim da, da je samo stvar u onom pretjerivanju. Svar je u mjeri, mjeri, zaista u mjeri, pronaći mjeru. Ja sve ovo govorim ovako rigidno i čvrsto zvuči zaista zato što se odnosi, najviše govorim u periodu prve tri godine života i tu je nekako, tu sam bez kompromisa, apsolutno, mm -hmm. nema potrebe, ne, ništa, ali već svjesni smo gdje živimo i kakvo je digitalno doba i apsolutno kako dijete raste i sa polaskom u školu. Pa nisu, opšte je poznata priča da nisu poznati ni, da nisu nepoznati ni dobri efekti tehnologije. Čak evo u, u mom poslu, u tretiranju ozbiljnih razvojnih poremećaja pa se koristi digitalna i asistivna tehnologija kao pomagala pri komunikaciji, razni komunikatori i slično. Ali mjera. Negdje pet, šest, sedam godina uz roditeljski nadzor. Negdje smo mi ti, također opet važna stvar, djeca nas upijaju kroz život. I koliko god se mi negdje vadili na nemanje vremena i poslove i raznorazni neki objektivni i neobjektivni <laughs> razlozi. Moramo shvatiti da se mi negdje sami, prvo kao roditelji, moramo popravljati raditi na sebi. Ako dijete dođe iz škole pa i mama i tata za svojim tabletima i telefonima scrolluju po mrežama, kakav model i mi dajemo. Negdje moramo poći od toga da je da smo potre, potrebno je da živimo negdje u isto paralelno da. sa svojom mm -hmm. djecom, da se njima bavimo. Onog momenta ovaj, kad mi odrasli riješimo da smanjimo provođenje na društvenim mrežama, da mi sebi limitiramo, odredimo granice, prije će nas upiti i oni kroz život. Tako da zaista nadzor, mjera, postoje mnoge stvari koje su jako dobre, na kraju ne možemo ni zanemariti ovaj gaming, igrice i sve ostalo, da vi niste u današnje vrijeme popularni u školi vi nećete imati teme sa drugarima ako svi vršnjaci igraju i prelaze ne znam neke nivoe da ne, ne, igraju, ne bi trebalo da bude potpuno uključeno i da da ne postoji naravno, naravno jer mi možemo doći u situaciju posle da se djeca na ono što im je zabranjeno u roditeljskom domu i ako smo strogi rigidni u tom dijelu kažem sa polaskom u školu da, pa na dalje da, da. da dolazimo u situacije ovaj sve su sve su punije psihološke ordinacije djece koja se kriju pa koja to bez roditeljskog nadzora igraju i ostalo, pa to su sekundarni problemi. Kasnije ja, mislim reči. da nisu, nisu nužno, nije svaki sadržaj loš. Mislim, postoji mnogo ovaj varijanti da se da se i da se uče jezici i mnoge neke druge, ne možemo reći da su svi sadržaj nužno, nužno loši i da sad treba svima uzeti telefone i posakrivati kao sad tražite neku, neku ovaj alternativu, ali valjda upravo ovo što smo govorili naći neku mjeru, ali negdje i ponuditi zaista neku, neku ovaj alternativu u smislu nekih drugih sadržaja, nekih drugih zadovoljstava koja definitivno postoje i mimo i mimo ovaj ekrana i mnogo su stvari um, mnogo su stvarniji i životni. Ovaj. Već sam razmišljala isto o djeci o, o važnosti neverbalne komunikacije što se dešava sa, sa, sa tim ako, ako je samo ekran prosto ono što si negdje pomenula jednosmjerno, je, ne, nema nikakvog, nema nikakv nekih signala koje bi oni mogli tumačiti, jeli, nego prosto imaginarno je sve i nekako je prilično Jasno, zatupljujuće, čini mi se Jasne. u nekom. Iako je roditelj, ja opet kažem, i ako se da telefon ili uređaj, tablet bilo šta mlađem djetetu. Evo konkretno trogodišnjaku, oni su mi negdje tu sad trenutno najaktuelniji, u najvećem su problemu trenutno. Zašto roditelj ne može da bude taj bilo koja odrasla osoba koja bi napravila interakciju od toga? primjer, ako se gleda konkretno neki kratak crtač, pa je roditelj tu taj koji komentariše, pa će natjerati na neki način dijete da šta ti kaže sad taj medo, šta uradi ova maša, hajde da vidimo je li to bilo lijepo, pa mi pozivamo na interakciju, šta bi ti uradio sada, kako ti se čini ovo ponašanje? Mi stvaramo interakciju, ali zahtjeva odraslu osobu koja da, bi tu da bila. A ovaj moment onda imamo upravo taj dio gdje su djeca u socijalnim vještinama jako loša. Oni su imaginarno dobri, negdje su ovaj na kompjuterima što se tehnologije tiče tu uglavnom su blistavi, a u socijalnoj komunikaciji, živoj riječi, druženju sa vršnjacima vrlo skudni vam ne pričam koliko je, koliko je negdje oskudan fond riječi te djece onda ako smo mi prvo ponudili tehnologiju, opet se vraćam na ovaj moment dosade, onda sve nešto drugo što nudimo posle toga duži je put da djeca to prihvate i zavole. Da, jer ovo nudi neku brzo zadovoljstvo, brzo, brzo zadovoljstvo zabavu. brzo scrollovanje, odjednom vi na klik dobijate sve, a zamislite sad kad se postave neka pravila u kući pa se mora odložiti potreba mi moramo djecu učiti da povećavaju taj nivo stepe na tolerancije, na ne, na zabranu. U redu je da se frustriraš Da ne može da bude po tvom Ta emocija je u redu Ali pravilo ostaje pravilo I to je nešto, mi smo dužni kao roditelji Da postavimo granice E sad odjednom, mi je u baru Tu smo ima jako lijepih Radionica tokom ljeta I u sklopu ljetopisa i ovako Imamo gradsku biblioteku Dosta nekih pozorišnih predstava Bude što ranije nije bilo Eto koliko dakle. posljednjih par godina se javlja Ovaj, mi djecu moramo nekako privoliti na čitanje, da zavole knjigu. Ja sam, ja uglavnom to što gledam i što se susrećem mm -hmm. sa djecom prijatelja, sve se svelo na skrolovanje. Od i sad djeca su toliko loše pažnje i koncentracije. Da, sam htjela da pomenem pažnju i To se kasnije čita, manifestuje ja, i, na, i na učenje, i na, i na pamćenje, i na negdje kasnije na načine na koje se Primjenjuje znanje prosto i sve da se nešto nauči ka, kako da ono postane funkcionalno kako da ali posebno na koncentraciju i na jest, jer jeste naročito o tome izvještavaju učitelji danas koji naro, koji vode učenike do petog razreda sve je više djece već bismo očekivali da jedan sedmogodišnjak, eto recimo učenik drugog razreda, reforma je donijela ovo da, da, da oni polaze da. ranije u školu, mislim na zreli djecu, ipak imaju taj fokus da se može održati koncentracija jednog časa, dva, pa vremenom i četiri, već kako treba po rasporedu. Djeca su danas često u pokretu, odje, traži se brzina, smjenjivanje. Da vam ne pričam ovaj kako odmiču razredi, da je sve teže pročitati lektiru, sve se traži u nekakvoj digitalnoj formi način na koji oni usvajaju znanja, negdje memorisanje informacija, ajde bude adekvatno za jedan kraći vremenski period, jako je malo povezivanja i funkcionalnih znanja, jako štetno utiče na koncentraciju i pažnju, sve je više loših čitača, uslovno rečeno, polupismene djece koje izlaze da. iz osnovne škole, jer prosto ne bave se pisanom riječi i čitanjem. I to je u suštinski jako veliki problem. To se možda ne čini kao problem, a s druge strane, s obzirom eto da radim u zdravstvenoj ustanovi, da usko i sa psiholozima, ja vidim koliko su djeca u problemu, naročito što se tiče ponašanja, pažnje, koncentracije, jer su ordinacije psihologa pune djece koja ne mogu da postignu da isprate školsko gradivo djeca urednog razvoja. Uvidom u anamnezu mi dolazimo do podataka da su to djeca koja po cijelu noć igraju igrice i zamislite narušen ritam spavanja, buđenja. Organizam prosto traži jednu rutinu, dok god da bi se pravilno razvijao. Mi ne možemo ako se provodi na ekranu Toliki, evo, da, toliki nadam, broj mislim, časova I na mentalno, nemo, ali i, i, na na mentalno i, na i na fizičko zdravlje Mi ne možemo očekivati budnog Desetogodišnjaka koji je Do dva ujutru igrao igricu Jer on nema onaj minimum od osam sati sna da bi dijete funkcionisalo da, da, prosto da bi bil... Či jako se ovaj odražava Negativno na sve segmente razvoja Preko socijalnog Psihološkog Eto što, što najbolje svjedoči Sve ovo danas ta problematika u porastu koja nas okružuje da da A negdje bi se vratila na, na ovaj period do, do, ovaj, do treće i tih trogodišnjaka i nisu to više samo ni, ni, ni u smislu ekrani mobilni, i mobilni telefoni to je i, i nekako i ma odnosi se i na crtane filmove i sad nekako opet često čujem nekad u, u nekim razgovorima opet kao pa i mi smo gledali i drugi su gledali i sve to ali ovaj, ako računamo ako dijete sjedne i onda satima gleda sve te um, sadržaje i bez bilo kakvog limita i svega mislim da um, ono zaista više čak se i, i, i ne zabavlja ono kao da da tu postoji i da gleda mislim da nije ni edukativno da nije ni zabavno idem na onu varijantu da kažem opet roditelji iz najbolje namjere i želje da, da njihovom djetetu bude dobro kad dovode u jednu situaciju da ono zaista biva veoma usamljeno makar je to neka moja percepcija Prosto izgubljeno u jednom svijetu koji nisam sigurna da razumije a koji ga u mnogome ugrožava o, puno jasno ovaj, i jako tačno nažalost jer djeca zaista nisu razvojno spremna, mozak ne funkcioniše dovoljno na nivou sadržaja kojima su izloženi, prosto nisu zreli intelektualno i svakako da su izloženi sadržajima kakvim jesu u ranom razvoju, onda zaboravljamo jako važnu stvar igru kod djece igra je najprirodnija stvar koju roditelj može da pruži čak ona slobodna igra bez skupih igračaka bez igračaka na baterije ne znam koliko ovaj, ništa što bi odmah bilo gotov proizvod da probudi dječju maštu i kreativnost ja, sam, ja zaista zatičem djecu iz dana u dan koja ne znaju da se zaigraju ali opet kažem i roditelj je taj koji ih nije nije ni učio o tome igranje je vještina pa često čujem, pa šta sad ja treba da se igram odrasla osoba da, da, na podu da, mm -hmm. sa svojim djetetom? Da, dok je malo treba. Jer zaista mislim te godine jako brzo prođu, prve tri godine života naročito. Taj moment igre na podu, takozvana floor time terapija koju ja često i primjenjujem u radu, da budete u visini očiju svog djeteta pa se kupe igračke, didaktičke, edukativne primjerene uzrastu ja danas ovaj, vidim, prosto odem kod prijatelja u posjetu bilo gdje djeca imaju gomilu kocaka, pa sve ređe viđam da se od tih kocaka napravi, kockica napravi nekakav dvorac, utvrđenje, pa znate kako smo se mi igrali, da, pa da. je tu cijela mašta i kreativnost. Sve je manje mašte. Manje. Mi negdje mm -hmm. uskraćujemo djeci zajedništvo, interakciju, ne bavimo se njima na direktan način, prosto ja kažem negdje ima roditelja različitih, pa možda i ne znaju da se zaigraju. Prosto ne znam, profil je drugačiji. Ja bih, ali ne znam kako. Da, Nije je. ni to za mm -hmm. osudu. Pa dođite Normal. pa pitajte. Da. Ajmo da sjednemo sad sa svojim djetetom na pod, pa da osmislimo neku igru. Evo toliko ako ništa, opet a internet. Uhvatimo se za pozitivnu stranu, mnogo edukativnih stranica, kako kroz igru pospješiti dječji razvoj. Mm -hmm. da. Pa da nekad mislim da i sama... Uh, da Čini mi se da treba pustiti neka dijete da mu bude dosadno, jer mu neće dugo biti dosadno, jer će ono nekako samo naći samo, ali u nekom drugom malo možda ovaj uzrastu, ali ovako ovi o, najmlađi o kojima govorimo: da, da, da mu treba interakcija sa, sa roditeljima, ali da će se zaigrati, da će nekako onda što bude bivalo, starije sve iznalaziti nove načine da mu bude zabavno, a da to nužno ne uključuje uh, tehnologiju oko Naravno, oko njega. naravno. Rodite, Ali je to na dosade, početku... nije, nije loše nije. Kao, kao podsticaj, kao inspiracija za, za, ovaj, za, za razvoj, čini mi se, za cjelokupan razvoj. Zaista jeste, to je potpuno tačna činjenica. Treba ih pustiti da se malo dosađuju, da vidimo šta može da proistekne korisno iz te dosade. Pa da li će da uzme, dosadno je pa ako ne može tehnologija, da li će da uzme neki Lego, pa da... Lego mi padne na pamet To da, je kod da, mojih sinova aktuelno trenutno Ili će da se kupi Jedan štafela i slikarski Pa će da se kupe materijali za slikanje Dijete za ruku pa će se malo bići Knjižare, gradska biblioteka Daj da se potrudimo da mu ponudimo Da ima nešto još Pa malo oslušnemo potrebe djece Vidimo danas je mnogo sportskih školica Da vidimo afinitete djeteta da. Pa za ruku polako Ali ono što je još problem Evo svjedočim da mi često i puste djecu na polje pa računaju evo dobro je izašao je na vas igra se sa drugarima pa imate situaciju gdje se oni skupe po ulazima to tome svi svjedočimo i onda oni igraju igri toga da, pa roditelj to koji nije izašao da provjeri ja sam od tih majki koja stražari pa provjerava ali mnogi daju da. i onda ja vidim da su oni u nekom ulazu i oni prelaze nivoe igraju igrice a recimo roditelj siguran da je on dva sata da se on igra, da je tu lopta i da su na terenu. Da. Tako da današnje vrijeme zaista nosi mnogo... Da, veoma izazovno veoma je izazovno i onda je potreban a, neki... Ja kažem, na, naši roditelji se nisu suočavali sa, sa ovaj, ovakvom nekom situacijom i o, zato kažemo da je današnjim roditeljima potrebna edukacija, nije to sad neka moderna varijanta, nije to hir, nije to luksus, to je negdje neophodno jer se, se mnoge stvari promijenile posebno mislim na, na, na tu opštu digitalizaciju koja je aktualna. stoga je neophodno da se edukuju. A jedino savjetovanje je mi možemo način. i edukacijom da mijenjamo stvari na bolje, jedini je način evo kroz ovakve emisije, kroz uh, bilo kakvo izvještavanje u medijima koje bi ukazalo sve ove razloge možda kad neki roditelj čuje pa će mu negdje biti logično, ova priča zaista pije vodu, ima uporište da, da šteti dječijem razvoju a s druge strane Ane, eto, ima jedna lijepa poslovica, kaže, drvo vršljena, ako nema do sebe stabilnu stabljiku, drvo vezat će se, pustit će se za ono kojemu je najbliže. Negdje će pustiti korijene, za nešto će se obmotati. Tako i dijete. Ako nema uporište u porodici, kakva god da su vremena, to je jako važno. Negdje ono će naći dole na drugoj strani. Da li će to biti super junaci iz igrice ili će to biti neki tamo dječak iz škole, iz komšiluka... Često možda vas pitavam drugačije nego što bismo mi, jesno. naše dijete, ali dijete će se poistovjetiti da. sa nekim i zato upravo apelujem koliko god je manjak vremena i tempo života, s druge strane negdje može da nas tješi to što smo mi ipak živimo u manjem gradu primorskom. Šta bismo da smo u velikim centrima i milionskim gradovima gdje bismo dolazili u 7, 8 uveče ili 9 ne vidjeli djecu praktično. Kako žive ljudi u velikim da, gradovima. Da, Opet može da se nađe to vrijeme, neka je to sat vremena dnevno dok se završi domaći sa djetetom ako mu se malo pomogne ili onaj te period kad smo i mi bez telefona pa popričamo kako je proveo dan u školi dosta nek se poigramo nek nešto nacrtamo ili jedan monopol ili tako neku partiju karata pa je dosta. Dijete nas upija kroz život. Da. Niko, niko sad ne očekuje od roditelja da treba da napusti poslove jedan i drugi i da se da, po cijeli dan da budu posvete da, da. razvoju svoje djece. Ali eto, malo čini mi se zdravog razuma i logike, jer ipak djeca nas Upijaju, da, tu su da. sa nama, samo I da postojimo sa njima i posmatruju, samo da postojimo sa njima u istom vremenu i prostoru. Pa vaspitavanje kroz zajednički obrok, kroz odlazak na izlet. Da, može neki, neki rituali. Je li samo porodični su... rituali, neka vrijednost koja je važna, kako god, bit će tu ispada i u ponašanju i u druženju i normalno i mi smo rasli, ali dajte ako imamo neke univerzalne vrijednosti koje nas vezuju pa možda, možda je baš to nešto što će nas spasiti sutra od nekog većeg iskušenja ili bilo čega što može da, da. taj stup, nešto što se u porodici dešava pa da, nekako, da se oko toga upijemo da postaje kao neka konstanta jer definitivno jeste ovaj on, online svijet je varljiv i iluzoran je i mislim da teško da može da ponudi bilo kakvu konstantu osim, ne znam ono da konstanta tipa, ne znam, sjedim 12 sati, gledam nešto yes. i poslije više ovaj, yes. potpuno sve je blur, svaka emocija sve je blur. Yes. <laughs> sve, je. sve, je, dosadno, sve, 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 sve je. je, prosto parališemo djecu da iskažu emociju, da pokažu ljutnju da podijele radost, ljubav sve se svelo na nekakvu frustraciju ako se to nešto ne završi virtualno kako su zamislili, gubimo suštinske vrijednosti time, eto to mi je negdje apel, ne treba škola, možda ne treba diploma svakom roditelju, nikog ne osuđujemo, ovo govorim potpuno iz neke podržavajuće jasne, perspektive jasne, jasne. roditelja koliko je važno samo da se probudimo jer može biti sve gore. Da i da se o, da se da se obraća pažnja prosto da ne postoje neke stvari koje su, koje nisu važne posebno ovaj interesantno mi ona priča ovaj u tom nekom a, bebećem jeste <laughs> u tom bebećem da. dijelu mora dijete mora da se prosto čini mi se tu do 12. godine to adolescentnog perioda zaista mora da se prati ne mislim u smislu da mu treba GPS da da naravno sad neko i neko statić, ne manično, ali zaista se mora pratiti društvo, u kom se kreće u tom smislu interesovanja djeteta načina koji pokazuje emocije prosto da ne bismo došli u situaciju da posle imamo od 13. godine pa nadalje ozbiljne psihološke da ne kažem druge psihijatrijske ozbiljne probleme pa je tad čini mi se dosta kasno za djelovanje. Da, za, da, od, bi, od bebstva mm -hmm. do 12. godine suština da. sve drugo čini mi se može malo da sačeka da, da kažem sigurno. ovaj zaista može Mili se, hvala ti puno. Ovaj, ima dosta još tema koje tu nismo ovaj, stigle nekako da pomenemo, ali svakako ćemo razgovarati. Nekako želim da imaš što manje posla <laughs> zaista, <Peška. laughs> a osim u ovom dijelu kad se nekako preventivno um, djeluje i kada ponovila bih ono što sam negdje rekla na početku, nije nam cilj da sad nešto postavimo uh, pametujemo i da tako ovaj, dijelimo savjete nisu to savjeti radi, radi savjeta nego prosto ako budemo razgovarali, ako budemo razumjeli neke stvari onda ćemo nekako znati i kako da se ponašamo u, u, u mnogim situacijama prvenstveno mislim na starije a onda stariji da prenesu neke dobre, dobre stvari mlađim generacijama tako da hvala ti još jednom pa se nadam da se vidimo uskoro onda hvala mnogo, bilo mi je jako prijatno Dra. Thank okay.